Iako se nitko nije složio s odgodom prvenstva u rukometnim natjecanjima, ipak je ono većini klubova donijelo i dobre stvari jer su se ozlijeđeni igrači oporavili, a treneri pak dodatno uigrali ekipe. Slično i sa rukometašicama Osijeka koje će nastavak prvenstva nakon mjesec dana pauze dočekati potpuno spremne. U ovih mjesec dana nam je dosta značilo, oporavila nam se ozlijeđena Dora Pajić kao i Jena Zagoščak, sanirali smo i te neke manje ozljede koje su imale neke igračice i eto uigrali smo se, treneri su nam, nekako smo se još malo više zbližili sa trenerima, naučili smo način na koji oni rade, oni su naučili način na koji mi radimo, tako da mislim da nam je stvarno, ajmo reći, dobro došlo ovih mjesec dana. Osječanke sutra na Zrinjevcu dočekuju ekipu Sesveta i očekuju pobjedu, iako se gostujući sastav bori za ostanak u ligi i neće biti sigurno nimalo lagan dvoboj. Rukometašice Zdrave drže trenutačno četvrto mjesto koje je bio i cilj uoči ove sezone, ali konkurenti Osijeku imaju i neodigrane utakmice. Stoga prava na kiks rukometašice Zdrave više nemaju ako žele ostati u utrci za željenim plasmanom. Utakmica Osijek-Sesvete igra se u subotu od 19 sati.